Gradonačelnik Mato Franković predstavio je prijedlog proračuna za iduću godinu. Iznos od 120 milijuna eura, najveći do sad, uredit će se posebna zona prometnog režima, ulagati u dubrovačku stanogradnju. U Dubrovniku se na Sabatini okupio veliki broj vinara i ove godine proglašeni šampioni. Preuzbuđena sam da bi bilo šta rekla. Evo, godinama sam svjedok ovih prekrasnih događanja. Stalno donosimo svoje proizvode na ocjenjivanje. Bogati smo sa medaljama sa Sabatine, ali ovo je trofej. Stolno tenisači Libertas Marin Colora pobjedili su STK Zagreb rezultatom 3-2, a STK Maraton Zagreb s 3-0. Lijepo je sad zasjest na vrh tablice bez poraza, pogotovo kad znamo da je tu pobjeda protiv možda i glavnih konkurenata ove sezone. Ali također daleko je sve od kraja, ima i uzvrat s njima, ima tu još ozbiljnih ekipa. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite vijesti Libertas televizije. Proračun za iduću godinu trebao bi biti 120 milijuna eura, što je najveći proračun ikad, najavio je gradonačelnik na konferenciji za medije. Donosimo koji su to ključni projekti na kojima će biti fokus u idućoj godini. Gradonačelnik je vrlo detaljno predstavio prijedlog proračuna za iduću godinu. Uz jednu novost, u proračunu više nema prireza. 120 milijuna eura, najveći iznos proračuna do sad. Također da je ovo prvi proračun u čijoj izgradi je sudjelovalo više od 1000 naših sugrađana. Naime, ovo je proračun koji značajnim dijelom je i kreiran kroz projekt participativnog budžetiranja, gdje smo osigurali cijeli niz projekata koji će se financirati u idućoj godini. Siguran sam da će nakon te prve godine realizacije projekata od ideje glasanja do konačne realizacije u idućoj godini doći do još većeg broja prijedloga i do još veće aktivnosti naših sugrađana, kako bi svaki budući proračun zapravo imao što veći i veći broj naših sugrađana koji ga i sami kreiraju. Uređuje se zona posebnog prometnog režima, ulaže u jačanje dubrovačke stanogradnje i smještaja za predškolce. Franković je naglasio kako sve dok se ne osigura smještaj za svu djecu predškolskog uzrasta, još uvijek nema govora o besplatnom vrtiću. Važno je za istaknuti da je najveća cijena koju plaća roditelj u dječjim vrtićima Dubrovnik iznosi 22% od ukupne komercijalne cijene vrtića. Dakle, naši roditelji kada plaćaju vrtić plaćaju 22% u najvećem slučaju. Prosječna cijena plaćanja vrtića iznosi 15,67%. Dakle, toliko sudjeluju roditelji u ukupnom trošku vrtića, odnosno boravka djece u vrtićima. Od projekata Upravnog odjela za poslove gradonačelnika ističe se međunarodna suradnja za koju se izdvaja 90 tisuća eura, potom zona posebnog prometnog režima i dubrovačka stanogradnja. Bivši gradonačelnik Andro Vlahušić smatra da u prijedlogu proračuna puno toga nedostaje. Pa proračun na izgled velik, ali u njemu nema ni sportskih dvorana, ni stanova za mlade, niti ima jedne garaže, nema niti za vraćanje kredita. Prema tome, napuhan je dobrim dijelom zbog inflacije, a i ključni dio kako bi u proračunu imamo 82 milijuna kuna izvornih sredstva. To je ono što je ključno. Krediti, decentralizirana sredstva, osnovne škole, plaće, to jednostavno samo prođe kroz proračun, a na kraju ga treba vratiti. Prema tome, to je evo na kraju mandata gospodina Frankovića, od njegovih velikih obećanja, od onih kapitalnih investicija skoro da nema ništa. Proračun je planiran na nešto manje od 120 milijuna eura, što je najveći proračun ikad. O njemu će odlučivati gradski vijećnici na sjednici vijeća koja će se održati u srijedu. Sjednica gradskog vijeća zakazana je za srijedu, a glavna tema dnevnog reda bit će prijedlog proračuna. Kako ocjenjuje proračun za iduću godinu i kome bi se mogla dati veća sredstva na dnevnoj bazi, razgovaramo sa gradskim vijećnikom Željkom Ragužem. Povodom nadalazeće sjednice gradskog vijeća i prijedloga proračuna za iduću godinu razgovaramo sa gradskim vijećnikom Željkom Ragužem. Dobar dan i dobrodošli. Evo, kako komentirate
proračun za iduću godinu? Dobar dan i vama. Pa evo, proračun što se tiče iznosa i financija nikad veći, 120 miliona eura, što je sigurno pohvalno. Imamo neke bitne projekte poput, ne znam, ceste Tamarić koja će puno značiti za stanovnike Mokošice. Imamo dom za starije Raguza, imamo povećanje iznosa u sportu, povećanje iznosa u kulturi i vraćamo se na one pandemijske, mogu reći, vrijednosti. Ono što bih htio da ima, a nema još uvijek čekamo, to su arena i stadion u Lapadu. To je još uvijek na čekanju, nadam se da neće proći dugo vremena da ipak započnemo same radove na sportskoj dvorani koja nam je u ovome trenutku sigurno jedan od ključnih projekata. Evo, to je definitivno najviši iznos do sada proračuna, međutim dosta kritika ide na račun toga zato što se neke subvencije nisu vratile na ono predpandemijsko razdoblje u smislu recimo zračnog mosta. Kako komentirate takve kritike i planira li se povratak nečeg takvog? Pa evo, hvala na pitanju, ali ja sam nekako više pobornik toga da idemo ciljano pomagati onima kojima je to potrebno, ne da se onda sufinancira, nego da im se da ukupan iznos, a da nekima drugima kojima to nije potreba uopće ne idemo u tome da im se ide sufinancirati, jer ne znam, evo, daću vam primjer što se tiče samog zračnog mosta. Bilo je ljudi koji su išli, ne znam, u Zagrebu shopping i onda bi nakon toga vratili se i subvencionirali kartu, a bilo je ljudi koji su išli, ne znam, na liječenje, jedva skrpali kraj s krajem kako bi poslali dijete na fakultet u Zagreb, kako bi ono studiralo, isto tako nisu mogli dobiti, ne znam, puni iznos, a ja bi da naša djeca, da oni kojima je radi bolesti idu u Zagreb, dobiju kompletno da im se refundira karta, a svi ostali poput mene, da ne trebamo dobiti nikakvo refundiranje, već da platimo ekonomsku cijenu karte kakva ona jest, a zašto ona tako velika jest, to je drugo pitanje, nije gradskog vijeća, već države, kako bi se regulirala cijena. Javni programi u kulturi dobit će 55% više sredstava u odnosu na prethodnu godinu prema proračunu. Kako to komentirate? Smatrate li opravdanim toliku cifru? Pa ja sam uvijek, ono što je u javnosti se nekad krivo prenese, ja sam uvijek za kulturu, ali za kvalitetu u kulturi, a ne zato da se povećava iznos i da običan građanin ne zna gdje su ti novci pošli, a puno puta je upravo takav slučaj i s pravom sam kritizirao i rad ljetnih igara i načina koji je raspodjele sa novcem. Isto tako ko što ću i na ovoj sjednici vijeća puno govoriti o turističkoj zajednici i na načinu kako oni misle dovoljno, a ja smatram nedovoljno obavljaju svoj posao za koji su dobro plaćeni. Evo, spomenuli ste nadolazeću sjednicu gradskog vijeća za 2 dana. Koje su ključne točke dnevnog reda po vama? Pa sigurno da je prevladavat će taj proračun, ali i izvješća svih gradskih poduzeća, među kojima i ovo moje Luke Dubrovnik, i gdje ćemo govoriti o ovoj zapravo 2022. godini. I sigurno će biti tu zanimljivo, bit će rasprava i evo, veselim se, bit ću aktivan po svim točkama, pogotovo ovoj vezanu za proračun. Evo, što se tiče proračuna, koje bi bili vaši prijedlozi nekakvih izmjena, što biste vi, u čemu biste vi da ste gradonačelnik promijenili ili dali veći iznos ili veće sufinanciranje? Recimo, kada je riječ o sportu, spominje se kako su ipak ti nekako kapitalni projekti izostali iz proračuna za iduću godinu. Istina, to je jedino zapravo i dio u cijelom proračunu na koji nisam potpuno zadovoljan, a ta je financijski iznosi koji idu za sami sport, da još, kao što sam malo prije rekao, nema te arene, da nema tih dovoljno još termina s obzirom na skučenost jedne dvorane, a na veliki broj sportova. I mogu reći da smo mi super uspješni u sportovima s obzirom kakvim uvjetima sportaši treniraju i to je nešto što bi apsolutno povećao, a kažem još jednom, i turistička zajednica, Bavarin i tako neke stvari, to je sigurno otvorena tema za samo gradsko vijeće o čemu ćemo diskutirati. Dakle, očekuje nas ponovo žustra rasprava. Pa sigurno će biti žustro, ali to i tako i treba biti, jer ako ne ukazujemo na nekakve stvari, onda sigurno nećemo dalje napredovati. Još jednom ponavljam, pohvaljujem da je ovako velik financijski iznos za sami proračun, da su super projekti stavljeni unutra, ali isto tako treba reći ono što bi napravio drugačije, jer logično da je svako od nas na mjestu gradonačelnika da bi vjerojatno na drugačiji način iskrojio taj proračun. Mi ćemo za njega glasati, on je dobar, ali naravno i u takvom dobrome imamo pravo diskutirati i reći neke stvari koje nas smetaju. Hvala na razgovor. Hvala vama.
Prije 34 godine, 11. studenog 1989. godine, osnovan je Gradski odbor Hrvatske demokratske zajednice Dubrovnik. Povodom ove obljetnice ovaj vikend održana je i svečana akademija u kazalištu Marina Držića. Danas obilježavamo 34. obljetnicu osnivanja stranke. To je bilo vrijeme prelaska iz jednog stranačkog sustava u višestranački sustav, autoritarnog režima u demokraciju, i ponosni smo da je naša stranka bila jedna od motora tog prelaska. Kako bi se čovjek mogao osjećati nakon 34 godine, nego fantastično, sretno, lijepo, ispunjeno, ponosno. Evo, upravo se tako osjećam, jer kad pogledate prije 34 godine, što se napravilo, u kojim okolnostima, sjećate se, stranka opasnih namjera, stranka koja vrši revoluciju, koja ruši sve što je bilo dotad i kreće u nešto što je 99% hrvatskog naroda željelo. I hvala ti Bože, naravno uz pomoć hrvatskih branitelja, uz pomoć hrvatskog naroda i uz pomoć Boga, ono što smo zamišljali prije 34 godine se danas ostvarilo. Proteklih je dana u Dubrovniku održan 33. međunarodni susret vinogradara i vinara Sabatina, a u nedjelju je održano uručivanje priznanja za kvalitetu i izgled buteljiranih proizvoda te proglašenje šampiona Sabatine. Već 33 godine Zadružni savez Dalmacije i Hrvatska udruga vinarskih gradova organiziraju Sabatinu kako bi poboljšali uvjete proizvodnje i plasmana vina. Vinari se tako kroz nekoliko dana druže, kušaju vina te sudjeluju izlaganjima, a sve kako bi na kraju ljubitelji vina mogli uživati u kvalitetnoj i raznolikoj ponudi. Evo ovdje bilježimo već 33. put za redom preko 400 uzoraka ove godine bilo, da je kakvoća vina ona koja u Dalmaciji se proizvodi zaista različita i izvanredna. Mi imamo puno malih serija vinara koji proizvode izvanredna vina koja su zanimljiva, koja su različita osebujna okusom, ali su, evo, za svakoga vinoljubca, za ljude koji žele kušati vino, uživati u njemu, Hrvatska ima mjesto, jer ovdje je međunarodni susret, ali ponajprije ima uzoraka iz Dalmacije. Zaista svatko ko dođe u Dalmaciju, pokazuje Sabatina, ima čitav jednu lepezu prekrasnih proizvoda. Kruna cijelog okupljanja bila je svakako dodjela priznanja za kvalitetu i izgled buteljiranih proizvoda te proglašenje šampiona Sabatine. Ove godine to je dezertno vino Jakov šibenskog vinoploda. Preuzbuđena sam da bi bilo šta rekla. Evo, godinama sam svjedok ovih prekrasnih događanja. Stalno donosimo svoje proizvode na ocjenjivanje. Bogati smo sa medaljama sa Sabatine, ali ovo je trofej. Ovo je stvarno vrhunac moje karijere i najveći uspjeh vinoploda. Ova godina svakako je pokazala da se vinarstvom nije lako baviti, ali time su ove nagrade još više zaslužene. Prije svega Podrim Andrija su obiteljska vinarija koja se već 5 generacija bavi proizvodnjom vina. Podignuta je u čast, eto, mome djedu, znači Andriji, po kojem je vinarija dobila ime. Inače, Josip je naš tu enolog koji je već 17 godina s nama, tako da je već i on dio obitelji. Možemo se pohvaliti najviše sa našim autohtonim sortama, žilavkom i blatinom. Tu radimo dosta i svjetski poznatih sorti, a evo vidite i ovom kupažom sada koji radimo, obilježili smo nekako rad sa crvenim vinima. A evo, dobio sam za najbolje ocjenjeno vino sorte Plavac Mani, inače to je jedna berba 22. selektirano, radim na jedan drugčiji način, nastojim to u vinogradu selektira grožđe, tako da se jedan trs posjeti jedno, dva, tri puta i evo, Bogu hvala, urodilo plodo. Ove nagrade sigurno su samo poticaj za izradu još dobrih vina koja će se naći na stolovima brojnih restorana i domova. Dubrovački lazareti ovaj vikend bili su epicentar hrvatske jazz scene. Po treći put održao se Dubrovnik Jazz Outbreak Festival. Vrhunski hrvatski jazz glazbenici i ovaj put su imali priliku dubrovačkoj publici predstaviti svoje najnovije autorske albume, a popratni program posvećen je jazz vinilima. U lazaretima je bila i naša ekipa.
Cijeli vikend u Lazaretima prošao je u znaku džeza, od zanimljivih koncerata do autorskih skladbi i izložbe koja se sluša. Sve ovo još jednom potvrđuje kako u gradu interesa za džez glazbu svakako ima. Mislim da je raznolikost u glazbi jedan bitan dio i naše kulture Dubrovnika, jer je bio sam po sebi grad u kojemu se izmjenjivalo dosta kulture i mislim da to treba ući tako i dalje. I praćenje tih nekih evropskih trendova, shvaćanje džeza kao jedne ozbiljne, lijepe glazbe koja ujedno igra i posvuda, ja mislim da može doći do izražaja samo kroz ovakve događaje i slične. Posljednja festivalska večer bila je rezervirana za promociju albuma Music for Standing, Music for Kneeling Tin Džaferović kvarteta, a svoj prvi autorski album Strange Beauty izvoje Davor Doležal kvartet. Riječ je o proslavljenim glazbenicima na domaćoj i međunarodnoj sceni. Ja sam imao sreću u zadnje vrijeme sve više i više svirati sa glazbenicima iz svoje vlastite domovine, tako evo, i sa ovom ekipom danas tu, Borko Rupena na bubnjevima, Luka Čapeta na gitari, Nikola Vuković, istim adresu u Beču kao ja. Tako da čini mi se da je scena jako svježa, ono, sve te moje kolege koji rade glazbu, čini mi se da je glazba strašno kreativna i da nas ima. Danas ima jako puno, pa evo čak i nas koji smo vani, evo, na primjer u Beču, u Gracu i tako dalje. Mislim da jazz festivali su nešto gdje se prezentira nekakva autorska muzika koja možda ima najljepšu priliku na festivalima, jer je to ipak nekakav prostor gdje će ljudi zbilja doći i poslušati, nije ono nekakav zadimljeni klubski prostor, nego zbilja ljudi dođu i slušaju i super je, jer se povezuju se nekakve regionalno, znači dođu muzičari, ne znam, iz Zagreba, recimo sad u Dubrovnik, pa i tako, ono, muzika dođe dalje do ljudi, pa to je svakako dobro i hvale vrijedno da uopće postoje festivali koji žele organizirati nama jazz muzičarima svirke. Ovaj uspješni festival još jedan je pokazatelj kako Dubrovniku treba prava jazz scena. Scena podrazumijeva da postoji određeni broj ljudi koji se okupljaju na jednom mjestu ili na više mjesta gdje zajedno muziciraju i sviraju. Mi takvo jazz mjesto per se nemamo u Dubrovniku još, tako da se zapravo sve temelji još uvijek na jednom entuzijazmu i drugarstvu, što bi se rekli. Za sada barem su ovakvi festivali mjesto sastanka dobrih glazbenika i ljubitelja džeza koji su ovaj vikend imali u čemu uživati. A uzbudljiviju glazbenu scenu u Dubrovniku uskoro će možda sačinjavati polaznici radionice audio produkcije koja se već tjednima odvija u Centru za mlade. Evo o čemu je riječ. Tromjesečni ciklus radionica audio produkcije s osvrtom na video kojeg vodi Haris Čustović u suradnji s Kino video klubom Dubrovnik traje još od rujna. Sada kada su se svi polaznici već sigurno bolje međusobno poznali, provjerili smo kako radionica napreduje. Kurs je zamišljen kao 10 tjedana po jedan dan, znači subotom po 4 sata, ali svaki sat je kao jedan modul sa univerzitetskog nekog kurikuluma, ali samo smanjen. Tako da je nekako to, ovo je više neki pregled pravog audio produkcija kursa koji traje i oko 2 godine. Iako su se polaznici prije sigurno zainteresirali za audio produkciju, prethodno znanje nije bilo potrebno. Pokrili smo svašta, znači od neke teorije zvuka do snimanja zvuka s mikrofonom, do montaže, do sinteze zvuka i naravno programa Ableton Live. Prošli smo koliko smo god mogli od svake tih sekcija i ne znam, studenti su pokupili koliko su pokupili, ali ja sam im obezbijedio i naknadni materijal koji mogu studirati nakon što je ova radionica završila. Bilo da je riječ o početnicima ili polaznicima već upoznatim s produkcijom, dodatnog znanja sigurno nikad nije previše. Pa mislim da je jedna od kompleksnijih radionica koja se događa u našem gradu, mislim, povezana i tehnologija, a malo i kreativan rad. Imate li prethodno iskustvo u produkciji ili ste početnik? Nisam početnik, imam priču, evo da sam možda najstariji ovdje polaznik, ali evo, ne dam se, imam neke spoznaje od prije, uspoređujem razne alate, su alati sad ovdje neki novi kao Ableton,
koji je ipak jedna nova koncepcija pristupa. On se zove čak live, Ableton Live, što je na neki način bez ove radionice teško bilo razumjeti. Ova radionica, baš kao i mnoge prethodne, pokazala je kako među Dubrovčanima svakako ima zainteresiranih za bavljenje glazbom. Pa evo, još 2016. ja sam napravio jedno predavanje u Kinu Vizija u suradnji sa Biskupijom, zvuk, glazba, tehnologija, i to je bilo jedno predavanje kao pilot projekta, vidimo koliko su ljudi zainteresirani u gradu za audio produkciju i inače za znanje neko o zvuku. Iznenađujuće, imali smo skoro 100 posjetitelja i trebalo je neko vrijeme da se ovaj projekt realizira, jer sam u biti tražio neku strukturu, neku formu za njega, kako bi ga mogli izvesti gdje. Danas, kada je glazbu moguće producirati iz vlastite sobe, važno je iskoristiti priliku za obrazovanje koje nove glazbenike može istaknuti na sve većoj sceni. U proteklom tjednu na području Policijske uprave Dubrovačko-neretvanske zabilježeno je 5 prometnih nesreća sa ozlijeđenim osobama, u kojima su 4 osobe teže i 3 lakše ozlijeđene, dok je s materijalnom štetom zabilježeno 5 prometnih nesreća. Provodeći mjere kontrole prometa, policijski službenici su protiv počinitelja prometnih prekršaja poduzeli 526 represivnih mjera, od kojih izdvajamo mjere poduzete prema osobama počiniteljima prekršaja koji su najčešći uzročnici težih prometnih nesreća, takozvane 4 ubojice u prometu, te je tako 127 osoba sankcionirano zbog prekoračenja dopuštene brzine kretanja. 106 mjera je poduzeta prema osobama koje nisu koristile sigurnosni pojas, a 12 osoba je prekršajno sankcionirano zbog vožnje u alkoholiziranom stanju. Zbog nepropisane uporabe mobitela tijekom vožnje sankcionirano je 39 osoba. Najveća koncentracija alkohola od 1,75 promila alkohola u krvi izmjerena je 62-godišnjaku koji u subotu 11. studenog u večernjim satima u Metkoviću zaustavljen tijekom redovne prometne kontrole, dok je upravljao teretnim vozilom dubrovačkih registracijskih oznaka. Došli smo do sporta. Vikend je bio prepun sportskih događanja, no sigurno su najviše razloga za slavlje imali Pituri. Stolnotenisači Libertas Marin Colora pobijedili su u subotu STK Zagreb rezultatom 3-2, a jučer STK Maraton Zagreb sa 3-0. Pravi derbi, ispo na kraju kako smo ga najavljivali, tako se i dogodilo. 3-2 pobjeda, jako teška. Ja bih se prvo htio zahvaliti navijačima koji su ostali cijelo vrijeme. Znamo da nije lako biti 3 sata u dvorani, ni nama igračima, pogotovo njima. Ali evo, uspjeli smo to izvući nekako na kraju. Bili smo psihološki stvarno jaki i tu bih čestitao kolegama Tomislavu i Filipu. Stvarno jedna jako velika pobjeda. Evo, neki nam je to motiv za dalje. Lijepo je sad zasjest na vrh tablice bez poraza, pogotovo kad znamo da je tu pobjeda protiv možda i glavnih konkurenata ove sezone. Ali također daleko je sve od kraja. Ima i uzvrat s njima, ima tu još ozbiljnih ekipa. Evo, sad nas čekaju za vikend u Zagrebu i Puli dva jako zahtjevna meča. Favoriti jesmo, ali znamo uz neko opuštanje da tu može biti velikih problema. Evo, i možemo sjetiti, Pula nas izbacila prošle godine u četvrtfinalu kupa, tako da treba biti 100% ozbiljan. I to je to, evo, uspješan vikend, također danas pobjeda protiv Maratona 3-0. Igra za njih, moramo to spomenuti, Roko Tošić, znači igrač koji je s nama u klubu, igrao kad smo osvojili prvi naslov prvaka. Danas je Filip odigrao jako dobro s njim, težak meč 3-1, evo, na kraju smo to Tomislav i ja odradili malo lakše, ali evo, svakako jedan lijep vikend u Dubrovniku. Servisne informacije donosimo u rubrici Libertas Info. Dubrovački Crveni križ vas poziva na akciju darivanja krvi, koja će se održati u četvrtak 16. studenog na odjelu transfuzije u Općoj bolnici Dubrovnik od 8 do podne. Dežurna ljekarna je Gruž. Poslano je posljednje Googleovo upozorenje. Uskoro počinju sa brisanjem neaktivnih Gmail računa. Libertas hashtag.
Google je ranije ove godine najavio novu politiku za neaktivne račune koja uskoro stupa na snagu, a u sklopu tih novih pravila kompanija će započeti s brisanjem određenih računa. Kao razlog brisanja navodi se sigurnost, te su iz Googlea ponovno poslali upozorenje svim korisnicima Gmaila i Diska čiji su računi neaktivni da im prijeti trajno brisanje. Sigurnosni problem s takvim računima koji su iz određenog razloga napušteni, zaboravljeni, odnosno ostavljeni bez nadzora, jest što ih to čini ranjivima za različite hakerske napade. Takvi se računi, ako padnu ruke hakera i kibernetičkih kriminalaca, mogu iskorištavati za maliciozne aktivnosti, spam, krađu identiteta i slično, objasnili su iz Googlea. Njihova nova pravila na snagu stupaju s prvim danom prosinca, a tada će i Google početi s brisanjem dijela neaktivnih računa. Ugroženi su svi računi spomenutih Googleovih usluga koje nisu korišteni minimalno 2 godine. Politika neaktivnih računa ne odnosi se na posebne uređaje koji su povezani s računima, već konkretno na same račune, te kako bi se uređaj smatrali aktivnim, korisnici moraju napraviti akcije s računom na bilo kojoj platformi na kojoj su prijavljeni. Također treba naglasiti kako se nova pravila odnose samo na privatne Google račune i ne odnose se na profile povezane sa školama, kompanijama i drugim organizacijama. Sutra nas čeka umjereno do pretežno oblačno vrijeme uz temperaturu zraka koja će biti u laganom porastu. Vremenska prognoza. Pretežno sunčano, vjetar slab, nakon jutarnjeg burina zapuhao mjestimice umjeren sjeverozapadnjak, sredinom dana u okretanju na jugozapadnjak. Najviša dnevna temperatura zraka između 11 i 19 Celzijevih stupnjeva. Gruž, Lapad i Gorica mjerili su 17, a Mokošica, Cavtat, Župa Dubrovačka i Gruda 18 Celzijevih stupnjeva. U Metkoviću je izmjereno 14, Trsteno, Ston, Lastovo i Ploče mjerili su 18, a Korčula i Mljet 19 Celzijevih stupnjeva. Sutra umjereno do pretežno oblačno uz temperaturu zraka iznad prosjeka za ovo doba godine. Na Jadranu i umjereno do jako jugo južni vjetar. Najviša dnevna temperatura zraka većinom od 14 do 19 Celzijevih stupnjeva. Na području većeg dijela zemlje biometeorološke prilike i dalje neće biti sasvim povoljne. Pretežno oblačno vrijeme mjestimice će i veći dio dana kvariti raspoloženje ljudi osjetljivih na vrijeme. Ipak uz dnevni porast temperature zraka u dijelovima dana sa sunčanim razdobljima, vrijeme može biti poticajno za boravak na otvorenom, što će doprinijeti poboljšanju raspoloženja. Večeras u emisiji Skalinada voditelj Ivica Hajdić s gostima Nikolinom Hazdovac-Bajić i Marinkom Marićem razgovara o demografiji. Poštovani gledatelji, gledajte nas u ponedjeljak u novoj Skalinadi gdje pričamo o problemima demografije u Hrvatskoj. Ponedjeljak 20 sati, budite uz Libertas televiziju i emisiju Skalinada. Dragi gledatelji, toliko u vijestima Libertas televizije. Hvala na pozornosti, lijep pozdrav i doviđenja.